grad u čijim su temeljima naslage tolikih civilizacija dočekao je proljeće 1992. godine kao znamenit, razvijeni lijev grad, olimpijski grad, kako s ponosom Sarajlije vole reći, ili kako ga je svijet upoznao. Grad u kome su se susreli istok i zapad. Stoljećima rušeno i iznova građeno, Sarajevo sve vrijeme pomno čuva vlastite uspomene. Od one najstarije, kada se zvalo Vrh Bosna, davno prije nego će postati Sarajevo, do dana današnjih, gradom su prolazile vojske, pohare, vatre i u njega utiskivali svoj pečat. Pečat prolaznosti. Ostajala su sjećanja i grad u njima. Tako i sjećanje na prve kršćanske bazilike, na katedralu Svetoga Petra iz 1238. u Župi, Vrh Bosna. Knjige kažu da ju je gradio prvi bosanski biskup Ponsa. Nju će, kao i sve potonje, uništiti plamen mržnje i neobjašnjiva želja da se ruše tuđe svetinje. Mržnja na kulturu. A baš Sarajevo, kao rijetko koji grad, pokazuje da nema potencijalno suprotstavljenih kultura. One to postaju tek u službi neke političko-demonske zamisli, a onda gore vatre. Vatra zla nad gradom, koji ovako nije gorio od 1697. godine, otkad je princ Eugen Savojski u ovom gradu spalio kamen na kamen. Vatra, kao dobri sluga, ostala je zli gospodar onoga trena, kada je u ovaj grad došao jedan od jahača apokalipse. U Europi odavno samo mitska slika. U Sarajevu je plamen rata zlo koje ga ciklično pohodi. Bog Mars, čini se, nikada ovuda nije tako paklena kola vozio. Gori Sarajevo, gori nebo nad njim, a zemlja tutnji i samih temelja. Ruši se svijet s razglednica i sve poprima katastrofične razmjere. Baklju požara nose oni isti ljudi koji su palili Vukovar, Zadar, Dubrovnik. Barbari koji pale Ravno, simbol htjenja da se bude svoj na svom. Pale Bosanski Brod ili Foču, sve putove koji vode u Sarajevo. Ruši se sama bit ove zemlje, sve što je njezin višestoljetni identitet. Vatre Sarajeva bi trebalo da progutaju kolektivno pamćenje, povijest, civilizacijski kod ove zemlje, svjedočenja iz kojih se vidi da je Bosna bila europska država na samoj crti dodira s Bizantom, da je imala bosansko ime i papinsko žezlo vlasti. Ako se unište znamenja srednjevjekovne Bosne, lako se može tvrditi da nje nije ni bilo. Uništenjem sudačke stolice Ivana Pavlovića uništava se simbol pravnog sistema srednjevjekovne Bosne. Jer logično je da je i prije prvih poznatih dokumenata i spomenika Bosna bila i državna organizacija i politička tvorevina. Na to upućuje činjenica banstva u Bosni sa banstvom u Hrvatskoj. A prije banstva Kulina Bana, bi Ban Borić i knez Stjepan, a iza njih još 9 banova pa kralj, Tvrtko prvi Kotromanić. Uništiti autentičan, fascinantan i uzbudljiv bosansko-hercegovački kulturni izraz toga vremena i prvorazredno kulturnu vrijednost Stećke, najizravniju emanaciju narodnog stvaralačkog duha i najviši domet estetske kreacije, je evidentno bio cilj, jer Stećci omeđuju prostor unutar najširih granica srednjevjekovne bosanske države.
a plavi grb kralja tvrtka sa zlatnim ljiljanima nakon stoljeća opet će postati državno znamenje Bosne i Hercegovine. Povijest kaže da je iza kralja tvrtka prvog bilo 8 kraljeva i jedna kraljica Bosne, te 3 protukralja koje su postavljali kralj Ugarski Matijaš Korvin i sultan Mehmed II. Iskabeg Iskaković napravi saraj, džamiju, dvorište, dvor, uz njega odmorište na dugu putu i oko njih raširilo se novo naselje i novi grad nazvan Sarajevo. Amerika je tek otkrivena, a Sarajevo je već centar u koji dolaze nakon katolika, pravoslavnih i muslimana živjeti i ljudi četvrte vjere, židovi sefardi iz Španjolske. Bosna i njeno Sarajevo postaju nešto novo, drugo, drugačije. Srele su se kulture ovog dijela svijeta i Bizant, i Rim, i Islam, i Mleci, i kasnije Austrija i Srednja Europa. Onda vrijeme najčuvenijeg čovjeka koji podiže džamiju na diku i sebi, i narodu, i carstvu, i tolike građevine, vakufe. Kanonade koliko napunjene najrazornijim eksplozivom, još više mržnjom razaraju svijet na kome se susreće takva civilizacijska raznolikost. Treba li reći da su kulture koje se u Sarajevu susreću odvojene od vlastitih matica na ovom prostoru obogaćene za vlastitost prostora i mjeru ovdašnjeg čovjeka. Najljepše građevine toga doba gradile su Sarajlije Nedžer Hadži Ibrahim i Mimar Sinan. Nažalost, i rušilački nagon je također mjera ovdašnjeg. Iskabeg Iskaković je uradio možda najznačajnije. Biblioteku, koja je u doba rušenja grada i uništavanja svega lijepog, posjedovala neprocjenjivo blago, tisuće knjiga na nekoliko jezika. Samo pravda ta koju su oči zavezane. Ovdje je i zlo slijepo. Slijepo u svom nasrtanju na one koji hoće živjeti zajedno. Slijepo uslijed mraka u kome je rasno. I mračno. Mračno od ideološkog plašta u koji se zamotalo. Zlo po sebi i zlo spojeno sa stupnjem i načinom obrazovanja, mišljenja, mentaliteta i predanja. Zlo u samoj svojoj esenciji, slijepo za vrijednosti, a krvoločno prema djeci, knjigama, zvonicima, bijelim unarama. Zlo koje razara, razara, razara. Allah.
razara se grad u kome se jednim pogledom, kao još jedino u Jeruzalemu, mogu obuhvatiti četiri bogomolje, četiri u velikih monoteističkih religijskih zajednica. Grad za koji je karakteristično tolerantnije tumačenje vjerskih istina, tolerantniji život religijskih različitosti od rijetko kojeg drugog. Uostalom, tako je to u cijeloj Bosni i Hercegovini. Tako je to na ovom dijelu europskog tla. Sarajevo je mjesto gdje se kultura pokazala kao ona djelatnost koja približava narode. Mjesto gdje se spajaju različiti tipovi i modeli civilizacija. Različiti civilizacijski rukopisi. Mjesto gdje su razlike normalan sadržaj života. Otuda otvorenost ovoga grada prema svijetu. Otvorenost prema bogatstvu utjecaja. Ovdje su i islam i kršćanstvo i židovstvo doživjeli svoju naročitu bosansku stilizaciju. Otklon od onoga što se obično smatra neopozivim jednom za svakda dani, neku vrst oplodnje, iskonskim životnim zračenjem tla i ljudi koji su se tu zatekli i koji su tu dohodili. I nije čudno da ovaj grad djeluje kao svijet u malo, grad prenapučene povijesti. Agresor s mrakom u očima ne vidi blagi prelaz orijenta u ono što u Sarajevu znači europski pečat. Građevine izgrađene za vrijeme Austrije pod majstorskim rukama arhitekata Vancaša i Paražika. On ruši svijet koji je na ove prostore prije kobnog pucnja 1914. donijela jedna srednjeeuropska zemlja, zapadna civilizacija, Austrija. I nestaje niti tu. Mržnja jednom puštena slanca, otvorena Pandorina kutija, duh pušten iz boce. Kako zlo vratiti natrag? Duhovnost, prepoznatljiv duh ovoga grada, uništava se rušenjem materijalnog. Duša ovoga grada trpi bol na njegovu tijelu. Molimo te za starce, siromahe i ostavljene, koje njihova okolina smatra suvišnjima na ovom svijetu i teretom zbog njihovih potreba. Molimo te za sve one koje njihova okolina svojim postupcima upravo sili na samoubojstvo, za one koje je društvo osudilo na polagano umiranje u bijedi i od bijede, jer smetaju onima koji žele bezbrižno živjeti u uživanju, ne obazirući se ni na koga oko sebe. Molimo te da i mi sami izdržimo ako nas kada u životu zatekne osuda slična tvojoj. Djeluje anticivilizacijska agresija čiju suludu ideju da se na prostorima bivše Jugoslavije stvori Velika Srbija provodi stranka Barbara. Sarajevo je nametnut rat protiv svih kulturnih vrijednosti, protiv građana svih uzrasta i svih nacija, protiv svega što nisu oni sa brda. Kao što postoji ritualno klanje stoke, tako postoji i ritualno razaranje grada. Odmjereno, sistematski, ubilački, fašistički, genocidno. I u tom ludilu ima sistema. Treba ubiti. Izbrisati identitet naroda, što tu žive, temelje njihove. Temelje zemlje jedne države.
Ne može se reći da je svako miješanje kultura plodonosno, kao na primjer u slučaju maorskog stila. Ali njihovo nasilno razdvajanje ne samo da nije plodonosno, nego je zločinačko razaranje cjeline koja je spletena od kulturnih blaga minulih epoha. Spaliti knjige, spaliti preko 12.000 arhivskih jedinica Orijentalnog instituta, koji je bio snažan impakt u cijeloj duhovnoj i materijalnoj kulturi Sarajeva, je pokušaj brisanja kolektivne memorije, zločin kakav se rijetko kada u povijesti zla zapamtio. Uništiti trag, kako je kultura, čija je specijalna varijanta pustila jako korijenje u Sarajevu i korespondirala sa stvaralaštvom drugih nemuslimanskih naroda, sigurno je kulturocid. Uništavajući građevine i paleći spise kao da hoće da uništi duh orijentalne kulture, koja je u spontanoj stvaralačkoj simbiozi zadržala i vidne elemente drugih tradicija. Razarajući kao da žele da pokažu kako različiti narodi ne mogu zajedno, kako su njihove kulture i običaji suprotstavljeni, a u svijetu je toliko kultura, u bašti je toliko cvjetova. Temelja i golih zidova, spaljena je crkva Marijina Uznesenja, bogomolja čiji zvonik neobjašnjivu mržnju izaziva. Ruine vapiju u nebo, optužuju epski, barbarski agon u zlu nepovratnog kamenja. Vijećnica, gradska kuća, u Sarajevu je pretvorena u hram knjige, u simbol.
Možda zlo i ne izgleda tako veliko dok se ne dotakne tako bezazlenih, a tako moćnih stvari kao što su knjige. Razorene čitaonice, depoji, katalog. Mjesta na kojima se i agresor možda školovao. Zar mu je to doista tako teško padalo? Možda je to njemu bio zatvor, a ne hram znanosti i kulture. Slutili smo da bi i na biblioteku udario, ali nismo htjeli vjerovati. Onaj tko je udario na Dubrovnik, sve je kadar učinio. Pišući tekst za sliku filma, koji na svoj način obrađuje 4 mjeseca ovoga rata koji nema ime, iako ga najčešće zovu prljavi, nismo slutili da se vijećnici može dogoditi i veće zlo. A dogodilo se. Najveći trenuci grada, onda kada je bio na sportski način prestolnica svijeta olimpijadom 1984. onda kada ga je svijet vidio u njegovoj zimskoj ljepoti, nastojao se sačuvati u muzeju olimpijskih igara. I on je uništen. I pošto da se, ne daj Bože, ne čuje da se u Sarajevu uništava sve, od najvećih dostignuća do temelja kakav je, na primjer, Zemaljski muzej na Marijin dvoru. A na Marijin dvoru srelo se staro Sarajevo sa novim, sa modernim, sakralnim i svjetovnim. Oni po čemu je ovaj grad zakoračio k novom dobu, k novoj slici Zapada. Od zgrade vlade Republike Bosne i Hercegovine
iz Skupštine Republike Bosne i Hercegovine otvara se put k Sarajevskom polju, Iliđanskom polju, Kalipašinom polju, geografskom zapadu. A ovaj grad se, gle simbolike, sve vrijeme svog postojanja širio od istočnih strana ka zapadu. A dah i duh tog zapada udahnjivao mu je i Corbusierov učenik Juraj Neidhardt, arhitekt koji je nakon Vancaša najznačajnije obilježio ovaj grad zajedno sa Strausom i Jankovićem. I pitamo se, zašto Balkan toliko mrzi zapad, duh zapada, a Sarajevo živi duh zapada? Grad gori i živi tajno. Tajno se izvode koncerti, kazališne predstave, snimaju filmovi, izdaju knjige. Manifestacije duha se sakrivaju od zlih pogleda Barbara Zbrda. Ono što se ne može sakriti su redovi za kruh, za vodu, za goli opstanak. Ali to su već redovi prkosa. Genocid nad Sarajlijama je izvršen. Travnjaci i parkovi su pretvoreni u groblje. Krajnji broj žrtava samo će odrediti težinu zločina. Ubijano je Sarajevo i sve što ono znači. No temeljni princip civilizacije je prenošenje nade da će biti bolje i bit će. Djeca naše djece bit će baštinici četiri kulture. Događaji ne mogu biti zaboravljeni, ljudska bol i neprebol traje. Prema zakonima umjetnosti koji gone nakazivanje istine, umjetnici će događaje opisati i iskazati na svoj način. To tek predstoji, jer ne može se pobjeći od slika ljudi ujađenih, uvrijeđenih, uplakanih, prognanih, jer to je povijesna bol od juče i od danas, u kojoj su sakupljene sve individualne tragedije.
kulturnom i više religijskom usklađenošću diže se protiv zla. Stvaralački duh je neiskorjenjiv. On radi sred pustoši i uprkos njoj. Skršeno, spaljeno, uništeno. Ono što izgleda ništa, snagom naroda, ponovo postaje sve. Da ću savjesno i disciplinovano izvršavati sve obaveze i dužnosti. Da ću savjesno i disciplinovano izvršavati sve obaveze i dužnosti. Pripadnika armije Bosne i Hercegovine. Bosna je bila država i jest. Može se pokoravati, osvajati, anektirati, uništavati i priznavati i braniti. Ona jest to što jest. Zemlja Bosna i Hercegovina, a glavni grad te zemlje je Sarajevo. Iza vatri razaranja idu vatre stvaranja.